Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane i uvažene kolegice, državna tajnice sa suradnicom. Da, šta sad reći, evo ja sam zapravo uopće u dilemi da li danas u ime Kluba Socijaldemokrata raspravljati o ovome. Čak sam bila u dilemi da li uzeti sad stanku pa ipak zamoliti stvarnu stanku od 10 minuta kako bi se vi konzultirali možda i sa Uredom za zakonodavstvo Vlade Republike Hrvatske ili nekim drugim, jer ja ovdje u ime Kluba Socijaldemokrata, očito i kolegice u ime svojih klubova, još uvijek mislimo da nisu zadovoljeni uvjeti da o ovom danas na ovaj način raspravljamo, kamoli da puštamo zakon u proceduru dalje, da o njemu dakle glasamo, jer su ozbiljno narušeni ovdje temelji donošenja zakona u Hrvatskome saboru. Meni je ovo treći mandat, ja ne pamtim da smo imali ovakvu situaciju, da smo imali takvu reakciju od strane predlagatelja. Uvijek bi se uzelo u obzir kada bi neko utvrdio da je proceduralno došlo do greške, ali vi danas mrtvo hladno odbacujete, uistinu kao da tu nema nikakvog spora, odbacujete ove naše navode, niste nas pokušali razuvjeriti nekim argumentima, već jednostavno se pozivate na proceduru i kažete da je moguće mijenjati osnovni dokument. Državna tajnice, mi se slažemo da je prijedlog moguće mijenjati od strane radne skupine, ali ne na način na koji ste to vi učinili. Dakle, vi ste krivotvorili ste dokument koji je nakon javne rasprave izašao van, u kojem ste odbili određene prijedloge, gle slučaja određene prijedloge Mladeži HDZ-a, da biste kasnije isti taj dokument promijenili i uvažili te prijedloge. Vama niko ovdje politički ne osporava da ste vi sve te prijedloge trebali uvažiti i staviti u dokument, ali vam osporavamo način na koji ste to napravili. Osporavamo vam činjenicu da pred zastupnike u Hrvatskom parlamentu, što ste i vi sama bili, izabrane od građana u najviše zakonodavno tijelo Republike Hrvatske, zapravo narušavate vjerodostojnost dokumenta koji će sutra postati zakon po kojem će se naši mladi ili građani uključivati u politički život Republike Hrvatske i u javni prostor Republike Hrvatske. To je u mnogo čemu izuzetno krivo i u političkom, ali i prvenstveno ovdje govorim o proceduralnom momentu. Poruka je jako loša i za tu poruku ste odgovorni vi. Nažalost, odgovorni ste sada vi. Ja se nadam da će ipak biti ovdje još nekakvog promišljanja o tome što se danas u parlamentu dogodilo i da ćemo imati prilike ponoviti ovu raspravu kada za nju budu stečeni uvjeti. Ali ajde, vratimo se sad kad smo već dotle došli, vratimo se sad na meritum onoga što je pred nama. Danas je ovdje rečeno, i to je potpuno jasno i razvidno, mladi su u Hrvatskoj na svaki način zaboravljeni. Zaboravljeni su kada ste upravo vi, Vlada i vaš središnji državni ured za demografiju i mlade zaboravili na nacionalni program djelovanja za mlade i da je on u Hrvatskoj, odnosno mladi u Hrvatskoj, pet generacija mladih nisu imali krovni dokument na koji bi se pozvali i kroz koji bi mogli vidjeti kakvu budućnost za njih vidi politika u Hrvatskoj. I da, rekla sam budućnost, ali mislim da je vrijeme da prestanemo svi govoriti o mladima kao našoj budućnosti i da zapravo trebamo početi govoriti o mladima kao našoj sadašnjosti. Neki mladi su nažalost postali i naša prošlost jer više nisu u Hrvatskoj. Puno ih je takvih, visoko obrazovanih mladih ljudi u najpotentnijoj životnoj dobi, oni koji bi Hrvatskoj u ovom trenu u njenom društvenom, ekonomskom, gospodarskom razvoju trebali dati najviše, ali oni su nažalost otišli iz Hrvatske. Otišli su iz Hrvatske iz niza razloga, a taj egzodus najviše se dogodio od našeg učlanjenja u Europsku uniju. Znamo da tu ima određenih pokazatelja koji su to mogli predvidjeti, ali nije samo taj razlog da su mladi otišli trbuhom za kruhom. Oni često i sami i sva istraživanja kažu zašto su otišli. Otišli su prvenstveno zbog nezadovoljstva. Zbog nezadovoljstva društvenom situacijom, odnosom prema njima, marginalizacijom. Otišli su zbog nepotizma koji ovdje vlada. Otišli su zbog strančarenja. Otišli su zbog toga što se ne mogu odvojiti od roditelja, ne mogu postati ekonomski neovisni
ovisni, a ne mogu zato što nemaju priliku za posao koji će biti pošteno plaćen, od kojeg će oni moći platiti stan koji će koštati manje od 30% njihovih prihoda, za koji će oni moći raditi, odgajati obitelj, gdje će država i društvo njima osigurati adekvatne uvjete za balans poslovnog i privatnog života. To su razlozi zbog kojeg su mladi otišli, a u ovom prijedlogu programa za mlade nema tih rješenja. I onda obrazloženje da smo čekali program za mlade kako bi se na njega nastavio zakon koji definira savjete mladih u Republici Hrvatskoj je uistinu, ne znam što bi drugo rekla, nego smiješan. Jer kad čitamo ovaj prijedlog zakona, on neodoljivo podsjeća na onaj iz 2007. pa onda još malo 2014. A bilo bi vrijeme i trenutak da se svi zajedno zamislimo i da kažemo da je na svima nama odgovornost što ni jedan ni drugi nisu uspjeli zaživjeti u Republici Hrvatskoj. Što nismo, bez obzira koliko smo ih puta mijenjali ili donosili, što smo apelirali na jedinice lokalne i regionalne, što smo pokušavali umrežiti mlade, nismo uspjeli mladima prikazati, a to vjerojatno leži i na nama političarima, da je bavljenje javnim dobrom, bavljenjem općim politikama, bavljenje interesom za bolje društvo, nešto što je cijenjeno i nešto što je vrijedno. Evo danas, ponovno, na ovom primjeru, gdje je važno samo imati plavu iskaznicu HDZ-a i onda se može i zakonska procedura na drugi način mijenjati, pokazujemo da u Hrvatskoj nisu svi jednaki, da nemaju svi jednake prilike, da nemaju svi jednake mogućnosti, u konačnici da nemaju svi jednake šanse. Dakle, naš stav prema mladima, nažalost, neće promijeniti niti ovaj još jedan pokušaj donošenja novog zakona, odnosno izmjena i dopuna zakona o savjetima mladih. To je znači drugi, ali jedini dokument koji se kao zakonski dokument, kao krovni zakon, odnosi na mlade i koji bi trebao doprinijeti učinkovitom učešću mladih u donošenju odluka, politikama od važnosti mladih, da upravo mladi budu taj glas, da oni govore o potrebama svoje dobne skupine. I u cijeloj toj proceduri, u cijeloj toj priči mi zaboravljamo da su mladi u Hrvatskoj jedna određena dobna skupina svojeg godišta, da oni nisu u svim zemljama Europske unije, Europe ili svijeta definirani kao mlada populacija u istom godištu, ali da druge zemlje imaju druga rješenja gdje puno, puno ranije, da li kroz kurikularnu, kroz program obrazovanja, da li kroz slobodne aktivnosti ili na neki drugi način uče djecu od ranije dobi participaciji. Pa evo tako, primjerice, ovdje nigdje, niti jednom riječu se ne spominje da bi se savjeti mladih mogli nadovezati na dječja, općinska ili gradska vijeća, na ono što već u Hrvatskoj dobro funkcionira i postoji niz godina, gdje djeca u ranoj fazi, znači, budu donositelji odluka, gdje budu uključeni u funkcioniranje, jer su sve studije pokazale da što se ranije na taj način kreće raditi sa djecom, da je participacija mladih, a kasnije i interes za bavljanje politikom veći. Zašto govorimo o interesu za bavljanje politikom? Jer danas smo opet pokazali da bez obzira da li su mladi uključeni ili nisu uključeni u politiku, politika je ta koja isključivo kreira njihove živote. Politika je isključivo ta koja će definirati kako će izgledati njihovo obrazovanje, kako će izgledati njihovi životi sutra. I onda se postavlja pitanje, zašto ti mladi to ne promijene sami i ne izađu na izbore? Pa zato što im se ovo što gledaju gadi. Gadi im se. Pogledajte sad ovu našu sabornicu. Mi kao govorimo o budućnosti Hrvatske, o mladima. Četvoro nas je, uvažavajući i vas, potpredsjedniče, petoro nas je u sabornici. Čija je to sramota? Svih nas. Ali ovo nije primjer samo danas. O ovom možemo i inače razgovarati. I što, koju mi onda poruku šaljemo? Nismo tu radi njih, nego smo tu radi nekih drugih interesa. Dakle, ovdje ima nekih rješenja koja treba pozdraviti, nemojmo bježati od toga. Ima stvari koje su unaprijedile zakon, ima rješenja koja bi možda mogla privući mlade da se počnu aktivnije baviti društvenim ili javnim pozivom. Ali ono što meni nikako nije jasno, zašto mi nemamo svi skupa hrabrosti i snage odvojiti
savjete mladih od politike. Zašto nismo spremni otići korak dva ili tri dalje od onoga što se u Hrvatskoj pokazalo da nije dobro? Što mi radimo u lokalnim jedinicama? Hoćete u mojoj općini, hoćete u koleginom gradu, kod kolegice ili kod nekog trećeg. Onaj tko je na vlasti formira savjet mladih prema mjeri sebe. Ona većina koja ima općinsko vijeće ili gradsko vijeće, kroz politički podmladak vlastite stranke kreira mini vlast, koja će biti u funkciji bildanja te postojeće vlasti, koja neće imati disonantnih tonova u odnosu na ono što ta politika u lokalnoj jedinici, čak i regionalnoj, radi. E to je ono što je loša poruka ovog zakona ponovno. To je loša poruka treći put ovog zakona. Mi smo možda mijenjali naknada, ne naknada, broj manji, veći, učešće ovakvo, učešće onako, ali nismo glavnu stvar promijenili. Pitamo se zašto je u Norveškoj sve drugačije. Ma čitali ste studije, čitali ste istraživanja kao što sam ih i ja čitala. Upravo je drugačije da u Norveškoj sve političke stranke imaju definirane svoje podmlatke, ali ti podmlatci političkih stranaka nemaju pravo učestvovati u formiranju savjeta mladih ili kako god se zovu na njihovoj razini, jer su to savjetodavna tijela. Savjetodavna tijela, kako je to i kod nas, predstavničkih tijela u lokalnim jedinicama. Tek tada bismo mi, da dođemo do tog dijela, imali argumentiranu opoziciju ili, s druge strane, podršku toj jedinici lokalne samouprave i predstavničkom tijelu. Imali bi sukob argumenata, imali bi argumentirane rasprave koje bi iznjedrile nešto novo, a ne bi imali klimače glavom na sve ono što je predloženo od vladajućih, bez obzira da li dolazi iz spektra desnog ili lijevog. Dakle, to vidim kao osnovni problem koji bi trebalo promijeniti. Druga stvar koja mi nije jasna, ako već sada potičemo da mladi uzimaju veće učešće, što nam je svima cilj, u participiranju, nije mi jasno zašto je onda nespojivo da isti ti mladi koje kroz savjete mladih odgajamo za javni život, zašto oni ne mogu istovremeno biti i vijećnici u predstavničkim tijelima? Dakle, ne na način možda na istoj razini, nego na drugim razinama. Zašto imamo nespojivost funkcija kada istu tu, mislim koliko je to licemjerno, kada istu tu nespojivost dužnosti ne primjenjujemo kod sebe? Kada istovremeno općinski načelnici ili gradonačelnici ili načelnici, gradonačelnici mogu biti saborski zastupnici, makar ne raspravljaju uopće o nekim temama, a mi ne dozvoljavamo sada da odgajamo mlade kroz savjete, da ih prakticiramo i učimo i da oni istovremeno uistinu, osim savjetodavnog, imaju i funkciju prava predlaganja i donošenja odluka, možda u predstavničkom tijelu na drugoj razini. Znači, zašto ne bi član općinskog savjeta mogao biti vijećnik u županijskoj skupštini? Ili možda može, pa mi pojasnite da sam to krivo shvatila, jer tamo ne piše na različitim razinama, samo kaže da je nespojivo. Evo, ako to može, super, onda barem imamo nekakvu opciju da o tome pričamo. Nadalje, kada govorimo o tim usporedbama koje imamo u Hrvatskoj i kojima težimo kroz druge zemlje, bilo bi jako dobro da definiramo i uistinu proračune i načine kako se proračuni i projekti i kako iz ovog svega slijede akcijski planovi koje ti mladi kroz savjete mladih mogu nametnuti da u jedinicama lokalne samouprave ostvare taj konačni rezultat i da se osjeti participacija mladih, da se jedinica lokalne samouprave u kojoj oni žive gradi po njihovoj mjeri, da oni mogu utjecati bolje na vozne redove vlakova, na skate parkove i na druge potrebe koje oni kao mlade osobe imaju, a ne da se onda na drugim fazama ponovno u nekim javnim savjetovanjima ili negdje moraju pojedinačno javljati. I postavlja se pitanje da li je netko zapravo u Hrvatskoj napravio analizu i zaključio da je, iako je COVID završio, da je velik broj mladih koji su uključeni
u civilni sektor zapravo striktno uključen u sportska i kulturno-umjetnička društva, a zapravo mali, mali broj je u onom ostalom što bi se ticalo zapravo ovakvih aktivnosti kakve predviđa Savjet mladih. Dakle, tu ima puno prostora, ali polazimo od toga, procedura nije zadovoljena, ovo je prijedlog zakona koji nije smio doći na raspravu u Hrvatski sabor i to je vaša odgovornost.